za zopene ljeto dođe pa se dosta toga potroši, pa bude interesantno onda smo neki. Tako da taj način sponzoriranja je jedan dodatni iznad proračunskog sredstava Kopča Trstvena redovito daje svojim korisnicima i jedan dobar, ovako kako bi se rekao, način da se poboljša situacija. I nadamo se u budući da će biti toga još i više, naravno, ako bude prijatelj. Pogotovo Kopča Trstvena koja nas kompletno prati u svojim našim sportskim aktivnostima i sponzoru INA koja je, evo već dugi niz godina, iskazala volju, želju i to sprovodi. Hvala. Evo, hvala gospodinu Biliću za malo. Osobno ime. Sport je jedno od područja kojemu posvećujemo posebnu pažnju u općini Kostena i u koji puno ulažemo, jer to je segment društva koji je neobično važan kako za razvoj mladih ljudi, ali isto tako i za zdravlje odraslih ljudi. Evo i na ovaj način pomažemo mnogobrojnim klubovima koji djeluju u našoj zajednici. Stoga evo, zahvaljujem i INA na još jednom vrijednom ulaganju u sport koji će zasigurno unaprijediti rad mnogih naših sportskih udruga. Isto tako evo, INA je ta koja je prepoznala način sudjelovanja u zajednici i na ovaj način isto tako pomaže našoj zajednici, odnosno konkretno u ovom slučaju sportu, kao i u mnogim drugim stvarima. Stoga se evo, zahvaljujem na tome i vjerujem da ćemo još sudjelovati u mnogim drugim projektima. Hvala. Mislim da vam znači da smo...